Do prije mjesec dana očekivala se izuzetno dobra turistička predsezona i sezona u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, no zbog rata u Ukrajini vjerojatno neće ni biti predsezone. Međutim, kako je poznato svima, ovaj rat u Ukrajini je doprinio tome da se dio tih dogovorenih dolazaka otkazao, da je trenutno booking na minimumu nekom i tako dalje. Ali se mi nadamo da će ipak sezona biti dobra, da će ovo sve stati, da neće biti nekih posebnih problema ni kad je u pitanju pandemija. Turisti iz istočnoevropskih zemalja su u zadnje vrijeme jako česti u ovoj županiji, a osobito u Međugorju. Ova dešavanja će sigurno na to utjecati, koliko mi ne znamo, još uvijek ako to stane u skoro vrijeme, dakle, more se to sve popraviti. Rat, epidemije, poskupljenja goriva i hrane negativno utječu na turistička kretanja, ali turistički djelatnici ipak ne gube optimizam. Nedavno je turizam HNŽ-a promoviran na sajmovima u Beogradu i u Ljubljani. Trenutačno je aktualan projekt prekogranične suradnje BiH, Hrvatska i Crna Gora u okviru kojeg se razvija novi prekogranični turistički proizvod, plava karta ili plava propusnica. Radi se o tome da će imati, dakle, da se moći ta karta kupiti u Kotoru, u Dubrovniku i u Mostaru i sa tom kartom posjetiti muzeje i druge pozicije u gradovima tim, dakle, sa kupljenom u Mostaru moći se posjetiti i u Kotoru i u Dubrovniku. Ali prognoze za ljetnu turističku sezonu u Neumu su izuzetno optimistične. Ja se nadam da će ova godina biti prekretnica i da ćemo ponovno krenuti onom uzlaznom putanjem, uzlaznim trendom i da ćemo u idućem periodu tu sezonu produžiti i da će ona trajati ne onih 90 dana, evo nama je cilj da traje 150 dana za početak, pa možda čak i do 200, ali evo kažem, tu smo da zajedničkim snagama napravimo jedan značajni iskorak prema vani. U Neumu su velika očekivanja i od kongresnog turizma. U zadnjih mjeseci smo bili svjedoci različitih pregovora, različitih konferencija i nekako Neum se polako, ja mogu reći, vraća u normalu nakon ove pandemije koja je bila. Za ovo ljeto najavljen je završetak radova na prometnici Stolac Neum, koja će povezati Neum s ostatkom zemlje i značajno skratiti vrijeme putovanja. Završava se i veliki infrastrukturni projekt u Hrvatskoj, Pelješki most, koji će u špici sezone rasteretiti prometni kolaps. Sve ovo će zasigurno produžiti sezonu u jedinom BH gradu na moru.